Zamjerio sam mu zato što ja zalažem se za sve ono što je njemu strano. Znači, on je najveći hrvatomrzac poslije Kujena Hedervarija, jer sve što počinje sa hrvatskim, da li je to Hrvatska matica, da li je to Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, da li su to Hrvatska prosvjeta i učitelji i nastavnici, da li je to Hrvatski olimpijski odbor, da li je to Hrvatski nogometni savez, da li je to Hrvatski nogometni klub Dinamo, on jednostavno ima krvna zrnca u sebi koje preteže na ono što mrzi sve hrvatsko i to je njegov osobni problem. I pogledajte, kad je on stupio na ministarsku poziciju, ja sam rekao, taj čovjek, kad te pogleda, iz njegovih očiju šiklja krv. A vidjeli ste da njegov osmijeh nije prirodan kao vaš. Njegov osmijeh, jer vidite samo očnjake, zube koji su spremni za klanje. Prema tome, to je, ispadam sada grub, ali mogao bi to reći, ne mogu u tako kratko vrijeme sve reći. Mislim, žalosno je da ministar vlade Republike Hrvatske, to je uvreda za hrvatski um, za hrvatski mozak, za hrvatskog čovjeka. Zamislite da čovjek koji je Srbin i čovjek koji nikad u životu nije radio u znanosti, u prosvjeti, u športu, osim što je bio dizač tegova, on je ministar tako najvažnijeg resora u državi, jer znanost, prosvjeta, školstvo, đaci, to je sportaši, to je de facto svaki čovjek Hrvatske je u tome. I onda daš to takvom čovjeku bez ikakvog iskustva i sa takvom jednom hrvatomržnjom.